Pozdrav svima! Danas ćemo govoriti o Hessovom zakonu, koji je usko vezan za područje termokemije i pomaže nam kod izračunavanja standardne molarne reakcijske entalpije, odnosno njezine promjene u kemijskim reakcijama. Hessov zakon glasi ovako. Reakcijska toplina neke kemijske promjene ne ovisi o putu kojom vodimo reakciju, nego samo o početnom i konačnom stanju sustava. Hessov zakon također je poznat i kao zakon o stalnosti zbroja toplina reakcije. U današnjem primjeru pokazat ćemo kako se primjenjuje Hessov zakon u reakciji gdje dušikov 3-oksid prelazi u dušik i kisik. Odnosno, reakcija glasi N2O3 u plinovitom stanju prelazi u N2 plus 3 polovine O2. Za ovu reakciju, dakle, treba izračunati promjenu standardne molarne reakcijske entalpije, a to sve radimo na osnovu poznate tri termokemijske jednadžbe koje su prikazane na slici. Dakle, prvo što možemo utvrditi pogledom na ove tri termokemijske jednadžbe je da se u njima nalaze NO2 i NO, koji uopće nisu ni prisutni u našoj izvornoj jednadžbi za koju moramo izračunati promjenu reakcijske entalpije. Tako da nekako moramo postići da se navedene kemijske vrste pokrate, odnosno eliminiraju iz cijelog proračuna. To ćemo napraviti tako što ćemo u drugoj i trećoj jednadžbi promijeniti smjer reakcije. Promjenom smjera reakcije ujedno mijenjamo i predznak od delta RH0. Dakle, kad to napravimo, zbrojit ćemo sve tri jednadžbe i na taj način ćemo pokratiti NO2 i NO koji se nalaze na suprotnim stranama, odnosno na jednoj strani su reaktanti, na drugoj strani su prisutni kao produkti. Zbrajanjem ove tri termokemijske jednadžbe zbrajamo ujedno i njihove delta RH0. I na taj način dobivamo ukupan zbroj od -84,47 kJ po molu. Što se tiče samih produkata reakcije, dobili smo jednu polovinu molekule N2 plus jednu polovinu molekule N2, to ukupno će dati jednu molekulu N2 i jednu polovinu molekule O2 i jednu molekulu O2, što će ukupno dati upravo traženih tri polovine molekule O2. I prema izračunatoj promjeni standardne molarne reakcijske entalpije možemo zaključiti da je ova reakcija egzotermna i oslobađa se toplina njezinim odvijanjem.